jedan veliki dan. Danas je naime Međunarodni dan volontera. U nastavku ovog videa možete pogledati iskustva nekih naših volontera, kako se oni osjećaju dok volontiraju, te zašto su se odlučili volontirati upravo u Savezu Dodir. Pa pogledajmo zajedno. Danas sam došla kucajući na vrata koja su mi se otvorila kako bih vam nešto rekla o volontiranju. Ja sam Ozrenka. Ja već dugo radim u Remetincu kao volonterka. Od 1994. godine. Radim to zbog druženja s gluhoslijepima, šetnji, pratnje i svega. Pozivam vas da se i vi dođete družiti, volontirati i uključiti u rad s gluhoslijepima. Nove članove također pozivam na uključivanje. Ja sam ovdje već dugo, preko 20 godina, radim kako bih nekako pomogla volonterski. Već 20 godina. Sada sam umirovljenica, ali i dalje aktivno radim kako bi pomogla na neki način. Puno hvala i pozdrav svima. Pozdrav svima, ja sam Daniela, imam 45 godina i volontiram u udruzi Dodir. Prije nekog vremena upisala sam tečaj znakovnog jezika i odmah se i priključila, prijavila da budem i volonter udruge kako bi se približila svijetu gluhoslijepih osoba. Jedan od najljepših događaja koje ću izdvojiti u tijeku ovog volontiranja je ljetos izlet u Crikvenicu na more, gdje je prekrasan osjećaj bilo biti nečije oči, nekome pomoći, a ujedno se i odlično zabaviti. Pozdravljam vas sve i sretna sam što sam dio ove priče. Bog! Bog svima, ja se zovem Filip, znakovno ime mi je Filip. Ja sam ovdje, sam došao kao volonter jer moja mama me pozvala, ona je radi kao prevoditelj u Dodiru. I bilo mi je jako drago da sam mogao pomoći gluhoslijepima i volio bi opet doći. Super je kao društvo, ekipa i stvarno bilo mi je super i preporučujem svima koji hoće i koji imaju bar malo volje da pokušaju možda nekad doći na tečaj neki ili kasnije možda volontirati ili možda dobiti posao. Lijepi pozdrav svima. Moje ime je Ana i ja sam dugogodišnja volonterka Hrvatskog saveza gluhoslijepih osoba Dodir. Na volontiranje sam se odlučila nakon što sam završila dvogodišnji tečaj hrvatskog znakovnog jezika. Kroz to vrijeme sam imala priliku biti podrška gluhoslijepoj djeci i odraslima, učiti o drugačijim načinima komunikacije te o predrasudama i diskriminacijama s kojima se gluhoslijepe osobe suočavaju svakodnevno. To je jako puno utjecalo na mene kao na osobu. Dobila sam jako puno novog iskustva i novih spoznaja, ali isto tako je utjecalo i na moj profesionalni razvoj, jer sam odnedavno postala i zaposlenica Hrvatskog saveza gluhoslijepih osoba Dodir. Stoga vas ovim putem želim svih pozvati da se pridružite Dodiru i da postanete volonteri, da ujedno budete podrška drugima, ali i da na taj način učite o sebi. Doviđenja! Pozdrav, ja sam Igor i inače po zanimanju sam lingvist, a prije sam radio u Dodiru i sad isto prevodim. I prije kad sam počeo raditi, pojma nisam imao o znakovnom jeziku. A onda sam učio, plus što sam tu radio, pa sam prevodio i tako sam naučio dosta. I osim toga sam prevodio po raznim konferencijama, sastancima, tako da na kraju sam bio onako ok prevoditelj. Ne super, ali dobar.
I sad još uvijek prevodim kad imam vremena, ali ne tako često. Uglavnom, vrlo je zanimljiv posao jer upoznajete različite ljude plus učite cijelo vrijeme. Ukratko, svi vi koji želite nešto naučiti, raditi, upoznati, dođite u dodir. Evo, stvarno, ja mogu samo preporučiti da budete volonteri, da pomažete ljudima, a jednog dana će se i to vama pisati u biografiji. A sada, naši najmlađi volonteri. Bam, možeš. Jesam, a ti sve bio lijepo. Super. Mam, sad iđe. Svim našim volonterima od srca hvala što su uvijek tu i što nam pomažu kada god mogu. A sve vas pozivam da nam se pridružite i zajedno sa nama sudjelujete u nekim našim aktivnostima, radionicama, organiziranim putovanjima za naše gluhoslijepe članove. Sigurna sam da će uz puno rada biti i puno smijeha, druženja i zabave. Dođite, veselimo vam se. Bog!